Počeli smo sjeći krčit, svašta nešto, kost. Nemam još puno, 100 metara do kuće, pa okolo. Biće to dobro. Evo, vatrogasac je izašao i odmah rad. Nema džabe kruha jest. Taki sistem. Vidjeli ste jutro kako je bilo zaraslo ovdje. Sad se mi lagano probijamo. Evo ga. Imamo ladovine dobre.